U svome otvorenom pismu, gradonačelnica Samobora osvrnula se na rad Samoborček EU grupe koja obavlja uslugu prijevoza na području grada. Kako ističe, u posljednjih godinu dana održani niz sastanaka i razmijenjen veliki broj dopisa i informacija ciljem da javni prijevoz bude prilagođen novonastalim poslovnim okolnostima grupe, ali nikako ne na štetu građana. Od trenutka stupanja na dužnost gradonačelnice Samobora krenula sam intenzivno raditi na rješavanju problematike vezane uz javni prijevoz koja je u Samoboru prisutna dugi niz godina. Stari i dotrajali autobusi koji su neodgovarajući za prijevoz putnika, visoke cijene u odnosu na kvalitetu usluge, ukidanje broja polazaka na linijama, nedolazak autobusa u terminima polazaka samo su neki od problema koji se vežu uz javni prijevoz. Od prvog trenutka sve se to komuniciralo prema vama kao prijevoznik te se krenulo raditi na rješavanju tih problema. Sada, nažalost, ostaje dojam da vi kao prijevoznik uopće niste bili spremni na suradnju, već ste u svojim postupcima kontinuirano provodili samo volju i sve vaše odluke su bile jednostrane bez želje za dogovorom. Upravo to se pokazalo i početkom prošle školske godine, kada je zbog vaših postupaka nastao opći kaos u funkcioniranju prijevoza. Kako ističe Škrobot, koncesionar na području grada Samobora za komunalni prijevoz, je poduzeće Autoturist, s kojim je Samoborček EU grupa nekada uspješno surađivala. No, otkad je Samoborček otišao u stečaj, grad nije imao nikakvu pravnu osnovu nastaviti suradnju s novonastalim poduzećem Samoborček EU grupa, na koje se prebacilo poslovanje i dopusnice za međužupanijski prijevoz, no ne i koncesija za lokalni prijevoz. Sve je funkcioniralo, dok je Samoborček od strane poduzeća Autoturist bio angažiran kao podizvođač. Prošle godine je, prema informacijama koje smo dobili od vas, ta suradnja prestala iz vaših osobnih razloga i svatko od vas, Autoturisti Samoborček EU grupa, krenuo je voditi svoju poslovnu politiku, nažalost na štetu svih građana i grada. Zbog takvog odnosa početkom prošle školske godine našli smo se u velikom problemu, jer su vaši vozači Samoborček EU grupe tjerali školsku djecu iz autobusa. Ponovno su problem međužupanijske linije koje se nastavljaju na lokalne linije. Najveći problem je bio na liniji Bregana-Samobor, koja pokriva prijevoz djece dvije osnovne škole. Uz to i linije prema Rudama, Kladiju i Metsavama. Obavijest o tome da nećete surađivati te da nećete voziti školsku djecu ste nam poslali neposredno pred sam početak školske godine. Škrobot u nastavku pisma navodi još i nekoliko primjera nesuradnje i nekorektnog odnosa prema gradu Samoboru, završeno s još jednim pozivom na razuman i korektan odnos za dobrobit svih građana Samobora. Poštovani, ovim putem vas još jedanput pozivam na razum i korektan odnos za dobrobit naših građana, a vaših putnika. Pritom, da vas podsjetim, koristite autobusni kolodvor koji je u vlasništvu grada, sva autobusna stajališta koja su u vlasništvu grada, te grad sufinancira javni prijevoz. Naravno, zbog toga imamo puno pravo očekivati korektnu suradnju i partnerski odnos isključivo i samo zbog dobrobiti naših građana, a vi svakim svojim postupkom izazivate sve veći bijes građana. Molim vas da shvatite da smo došli do krajnje granice strpljenja i za vaš neprofesionalni odnos, jednostrane odluke i lošu komunikaciju nećemo više imati niti malo razumijevanja.